zagrli me more oko vrata. Klapu Fioret čini skupina cura iz Tučepa. Ima ih i iz Makarske i okolnih mjesta, a druže se kroz klapu već 15 godina. Nastale sasvim spontano, kad ih je na prvoj probi bilo samo tri. Vremenom su mijenjale sastav, a danas su poznate po kvalitetnom vokalnom izričaju, što je ih honorirano brojnim priznanjima na klapskim događanjima natjecateljskog karaktera. Na repertoaru imaju izvorne klapske pisme, kao i one obrađene, a mogu se pohvaliti i vlastitim autorskim uracima. Na ivanjskim večerima na Slimenu su više puta nastupale i uvijek se rado odazivaju. Pozdravimo i večeras naše susjede iz Tučepa, žensku klapu Fioret. Bijokovo oče, oče, oče.